Rukopis koji je započeo svoje putovanje kao dio traktata Svetog Augustina o evanđelju Svetog Ivana negdje kroz stoljeća korišten je kao mod druge knjige, a potom je završio vlasništvu poznatog skandinavskog kolekcionara. Djelo je najvjerojatnije dubrovačkog benediktinca iz 13. stoljeća. Postoji desetak fragmenata iz 13. stoljeća, a ovaj fragment njegovo pismo upadljivo nalikuje na pismo jednog fragmenta koji je inače vlasništvo jezuitske knjižnice u Dubrovniku, koja sada se čuva trenutno u znanstvenoj knjižnici Juraj Habdelić. Kada je se još 60 rukopisa završio na aukciju u londonskom Sotheby'su, za njega je saznala predsjednica britansko-hrvatskog društva Flora Turner, koja je nakon potvrde vjerojatnog dubrovačkog podrijetla kontaktirala gradsku znanstvenu knjižnicu, a on ipak društvo prijatelja dubrovačke starine. Društvo je prepoznalo važnost rukopisa i brzinu akcije i uspjelo nam je vrlo brzo prepoznati i odobriti taj traženi novac. Potom se i britanska strana ovog tima pobrinula da cijena ne premaši zadani budžet. Ja sam isto se obratila nekim antikvarima koji sam znala da će biti zainteresirani da nam ne dižu cijenu, što se ne radi, ali među znancima se mnogo toga može kada se radi o znanstvenoj ustanovi kao što je ova knjižnica. Timski rad urodio je plodom, pa je ukupna cijena na kraju bila tek 3125 funti. Gotovo ništa kad se zna da je na istoj aukciji fragmenat Homera dosegao preko 150.000 funti, a poneki rukopisi dođu i do iznosa od nekoliko stotina tisuća. Fragment benevetanskog rukopisa iz 13. stoljeća koji su dubrovačke knjižnice otkupile na srpanjskoj aukciji u londonskom Sotheby'u stigao je u Dubrovnik.